Hej, dobrodošla u moj prvi samo audio podcast bez video sadržaja. Odlučila sam se okušati u ovakvom snimanju podcasta zato što mi kreiranje videa oduzima više truda i vremena. Fokusiram se na sebe, na pozadinu, je li svjetlost dobra, kako kamera izgleda, onda mi pada fokus sa same teme i poruke koje vam želim prenijeti, a ipak smatram da je to najvažnije, pa ćemo vidjeti kako će to ići. Danas želim pričati o temi koja mi je došla apsolutno spontano. Odnosno, malo sam zapanjena činjenicom koliko ljude na internetu smatramo brojem. Koliko internet zapravo ne smatramo nečim stvarnim, nego više kao da je to neka igrica u kojoj smo mi ušli sa svojom sviješću i nismo dovoljno svjesni da s druge strane stoje stvarni ljudi. Prva situacija koja mi je pala na pamet su uvrede i nasilje na internetu koje vjerujem da svatko od nas je imao prilike nažalost pročitati, ako ne i doživjeti. Ljudi pišu drugim ljudima da su glupi, da su debeli, da su ružni, da se ubiju i da ne nabrajam dalje. I nikako mi nije jasno kako ti ljudi koji to pišu uopće svoje dragocjeno vrijeme u ovom životu žele potrošiti na konzumiranje sadržaja kreatora i osoba za koje smatraju da nisu dobri, da im ne odgovaraju. Kako i zašto želiš provesti svoje vrijeme gledajući nekog tko ti ne odgovara, a onda mu želiš pokloniti još svoju energiju i svoje vrijeme time što ćeš napisati komentar uvredljivog sadržaja. Stvarno mi nije jasno koliko ti ljudi koji to pišu moraju biti nezadovoljni sobom da bi svoje vrijeme trošili tako. Mi kao da na internetu ne shvaćamo da ta osoba koju mi to pišemo je stvarna. Ajmo zamisliti da se radi u nekom videu kuhanja na TikToku. I osoba tamo sad kuha nešto, nevažno uopće što, i neko je napiše ružna si. Pa biste li vi toj djevojci ili dečku da kuha na uglu vaše ulice, sprema neku hranu na štandu, s druge strane ulice vikali ružna si, debela si? Jel vi uopće viđate takve situacije u svom okruženju? Govore li stranci jedni drugima na cesti uvrede zato što to pomisle? Govore li uličnim sviračima da su glupi jer sviraju pjesmu koja se tebi ili tom prolazniku ne sviđa? Što se događa kad ljudi sviraju na ulici? Ili im netko priđe, posluša ih, da im novac ili ih ignorira. I obje reakcije su potpuno u redu i potpuno legitimne. Jer ako nam se nešto ne sviđa, a ne može nam se sve sviđati, ignoriramo i to je ok. Ako nam se sviđa, podržimo financijski, pažnjom, bilo čim, bravo, super. I to su načini na koje mi trebamo konzumirati sadržaje ako smo zadovoljni s sobom. A onda možemo ocijeniti druge ili ignorirati ako nam se nešto ne sviđa. Ja sam nedavno dobila jedan komentar na Instagramu čijeg se sadržaja ne sjećam, ali znam da je bilo nešto upućeno meni, iako video nije bio o meni, već je, čini mi se, bio video povezan sa jednim mojim podcastom. I mene je samo šokirala činjenica koju sam i zapamtila, ali da je taj komentar bio napisan na strane jedne djevojčice. Ta djevojčica nije imala više od 12 godina. Meni nikako nije jasno kako netko 12 godina može takve stvari govoriti. I jako me zabrinjava kako ta djeca koja pišu te ružne komentare drugima, taj komentar još bio mlaka voda kakvih ima na internetu, kao tko toj djeci je nadređen, u kakvom oni okruženju žive. Pod nadređen mislim tko su mu roditelji, tko su mu učitelji, da nisu naučili to dijete, da nisu prodrli do njega i da ga nauče kako se treba ponašati prema sadržaju koji ti se ne sviđa, kako dati konstruktivnu kritiku i kako ignorirati ono što ti se ne sviđa, a ne svoje unutarnje nezadovoljstvo izbacivati na nepoznate ljude na internetu. Znam da ima nasilja i uživo, ali mislim da bi bilo manje nasilja na internetu kada bismo posvijestili da je internet zapravo stvarni svijet, ajmo reći negdje gore u oblacima.
Isto kao što ne bismo vikali okolo ljudima po cesti koje ne poznajemo ružne riječi, tako ih ne trebamo pisati ni na internetu. I sami znate koliko bi nelogično bilo da viđamo svakodnevno ljude koji jedni drugima viču ružne riječi, a potpuno se ne poznaju i tako pričaju po ulici. Živim već 6. godinu u Zagrebu i nijednom se ne sjećam da sam doživjela, da sam čula da je neki stranac nekom strancu uputio na ulici ružnu riječ, a na internetu to viđam svakodnevno. Mi zaboravljamo da je internet stvarno mjesto. I kad netko dobije 25 lajkova na fotografiju, on će možda biti nezadovoljan jer je to u internet svijetu malo. Ajmo se sjetiti osnovne škole. Imali smo 20 prijatelja u razredu i učiteljica nam je zadala da naučimo pjesmicu na pamet. Noge nam se tresu jer moramo recitirati tu pjesmicu pred svojih 20 prijatelja i pred učiteljicom. Strah nas je tog javnog nastupa, a danas nam 20 ljudi na internetu koji su naš nastup, recimo naš neki video ili našu neku fotografiju lajkali, to znači da su je vidjeli, da su je doživjeli i da im se svidjela. I oni su samo djelić ljudi koji su vidjeli tu fotografiju ili taj video. Znači još veći broj ljudi to vidio, ali ovaj broj koji je lajkao, njima se to sviđa. Oni se pronalaze u tome ili bilo što slično. Mi zaboravljamo koliko je 20 ljudi, koliko je 50 ljudi, koliko je 100 ljudi, koliko je 1000, koliko je 100.000 ljudi. Mi na internetu to zaboravljamo. Pa samo zamislite da u prostoriji u kojoj trenutno sjedite je s vama 25 ljudi. Bila bi gužva, zar ne? A onda se sjetite da imate 25 lajkova na nekoj slici da smatrate da to nije ništa posebno. Da, nije usporedbi s drugima. Ali pokušajmo internet gledat kao mjesto, svijet, kao stvarni život, jer internet nije nekakva simulacija, nekakva igrica. Internet nije Sims igrica u kojoj vaše interakcije nemaju nikakve važne posljedice. Kad počnemo shvaćati username na internetu kao prave, stvarne osobe, kad počnemo shvaćati da user 321 nam je lajkao video, da je to stvarna osoba kojoj se naš video svidio, da je to osoba od krvi, mesa, srca, duše, da je to osoba koja ima svoje snove, svoje želje, osjećaje, emocije, vjerovanja, tad možda shvatimo da taj jedan like nije malo. I kad možda time i shvatimo da malo trebamo smanjiti negativu na internetu, da to što mi nekom govorimo da nema pojma i počnemo se svađati na komentarima nekog poznatog novinskog dnevnog portala, da to ne bismo baš radili u dućanu ili na ulici. Možda neki i bi, ali to je stvarno manji broj ljudi. I možda kad svi shvatimo da internet je stvarno mjesto i da stvari koje ne bismo učinili uživo ne trebamo činiti ni na internetu, tada možda shvatimo da onih 100 ljudi je jako puno koji su nam lajkali sliku i da one lijepe riječi koje smo nekom uputili kroz komentar imaju jako velik utjecaj i da onaj jedan ružan komentar manje koji smo imali potrebu napisati ali nismo čini razliku, tada možda internet pretvorimo u jedno ljepše mjesto. A ja znam da to sigurno možemo.